Vojnici, bivši pripadnici postrojbe, sadašnji pripadnici postrojbe, sretan vam dan vaše postrojbe. Elitne postrojbe, u teškom, nezahvalnom i nekonfornom vojničkom poslu, ovo je vjerojatno najteže. Sada, prilikom dodjele nagrada, svakom promatraču sa strane neobično zvuči kada odrasla osoba satnik dobije 5 slobodnih dana. To nagrada. U civilnom životu to se valjda podrazumijeva ili se radi od kuće. Međutim, odabir ovog posla govori sve o ljudima koji su ga odabrali. I ti ljudi, s obzirom na to koje zadaće imaju, a to su najteže zadaće, i na vrijednosti duhovne i materijalne koje brane i u kojima se očekuje da riskiraju svoj život, i to prilično otvoreno, ne mogu biti taoci, niti ovisni o tome kako ćemo donaciju dobiti. Posebno kada se ima pred očima to da sredstva kojima ovakve postrojbe raspolažu u pravilu nisu strateška i nisu najskuplja. Продолжение следует...